Nastava u osnovnim i srednjim školama na području Tuzlanskog kantona počela je 1. septembra tekuće godine. Bez podjela u grupe učenici su ovu školsku godinu započeli u školskim klupama, a čas ponovo traje 45 minuta. Prema riječima ministra obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Elvisa Barakovića, pratit će u kakvom se stanju nalazi kanton kada je u pitanju epidemiološka situacija i s tim u skladu odlučivati po kakvom modelu će se nastava odvijati. Ministar dodaje da se nadaju da će epidemiološka situacija biti povoljna. Ministar Baraković danas je bio u radnoj posjeti osnovnoj školi Tošići. Iz razloga podjele udžbenika učenicima resorni ministar je od početka školske godine posjetio nekoliko škola, među kojima je i Katolički školski centar, gdje učenici ove godine po prvi put ostvaruju pravo na besplatne udžbenike. Naime, vlada Tuzlanskog kantona ove godine obezbijedila je oko 700.000 konvertibilnih maraka za nabavku udžbenika za učenike osnovnih škola od 1. do 4. razreda. Također smo od Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke dobili grant od 93.000 konvertibilnih maraka za nabavku udžbenika za učenike 6. razreda koji su u stanju socijalne potrebe, dok smo za sve ostale učenike 6. razreda obezbijedili minimalno jednu knjigu, a neki će opet u skladu sa potrebama koje učenici imaju dobiti i dvije knjige. Vlada Tuzlanskog kantona će u budućnosti nastaviti izdvajati sredstva za nabavke udžbenika i cilj nam je što je moguće veći broj učenika osnovnih škola obuhvatiti ovim pravom. Kroz kapitalna ulaganja trudimo se što je moguće više da obezbijedimo bolje uslove boravka i rada djece i zaposlenika u osnovnim i srednjim školama. U osnovnoj školi Tošići upriličen je prigodan program kojim su đacima prvacima poželjeli sretan početak školske godine. Svečanost je prisustvovao i načelnik općine Kalesija koji je zajedno sa ministrom izvršio podjelu udžbenika. Načelnik Sad Džafić se ministru zahvalio na posjeti osnovnoj školi Tošići, ali istakao problem sa kojima se nažalost suočavaju škole u našoj zemlji. U ovoj godini je upisano samo 30 i jedno dijete u prvi razred. Nekada je bilo 4 odjeljenja, znači preko 120 učenika je bilo u prvi razred. To govori koliko naši mladi odlaze u inostranstvo. Ja sam siguran da od ovih 31 neće pola završiti 4 razreda osnovne škole, otići će ljudi vani. Mi koji vodimo ovu državu, pogotovo s vrha na dole, trebalo bi nešto poraditi po tom pitanju da zaista pokušamo zaustaviti odliv omladine u inostranstvo. Inače ova država će ostati država staraca. Početak školske godine prilika je da se razgovara o projektima koji su prioritetni za realizaciju u narednom periodu. Mnogo takvih je i u osnovnoj školi Tošići. Celokupni broj osnovne škole Tošići broji oko 625 učenika, što je znatno manje za 50 učenika od prošle školske godine. Znači 50 učenika smo izgubili za jednu školsku godinu. U prvi razred je u centralnu školu upisano 34 učenika. To su dva minimalna odjeljenja. U područnim školama imamo oko 15-20 učenika u 4 područne škole. Zamjene stolarije škole, projekat uređenja školske sale, utopljenje škole. Mi bi imali još mnogo želja ako budemo imali dio stvari projekte. Načelnik općine Kalesija Sead Džafić kazao je da je sa ministrom obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona razgovarao i o javnoj ustanovi za predškolsko obrazovanje.